Graditi kuću od cigle ili porobetona pitanje je koje se često postavlja kod odabira materijala za gradnju kuće. Cigla i toplinska izolacija stiroporom su jeftiniji, ali svatko će vam preporučiti da se isplati uložiti u porobeton, ako naravno imate mogućnosti, odnosno novca. Birate li poput većine ciglu, treba znati da na dodatnoj izolaciji ne smijete štedjeti. Razlika u cijeni po kvadratu fasade bit će doslovno 1 kunu ovisno o tome birate li 5 cm, 10 ili 15 cm debeo stiropor. A u slučaju toplinske izolacije više je bolje. Kad je stiropor u pitanju, nemojte kupovati najjeftiniji. Isto vrijedi za ljepilo i za mrežicu. Tu ne treba štedjeti, treba uzeti sustav koji je kompletan od jednog proizvođača. Isključivi razlog tomu je što je taj proizvođač sa svojim proizvodima, sa svojim tim slojevima napravi analizu i daje garanciju na taj kompletan sustav. Čim se u tom sustavu pojavi materijal koji nije od tog proizvođača, u slučaju bilo kakve reklamacije je problem jer će se onda uvijek izvlačiti na proizvod koji nije njihov. Ipak treba znati da stiropor nije otporan na UV zrake i da je vijek trajanja takvih fasada oko 15 godina. Iduća stvar na koju treba paziti je stolarija. Koeficijent 1,1 nije znatno skuplji od 1,4, a može pridonijeti ukupnoj potrošnji kuće. Uz to, arhitekt Tomislav Rukavina preporuča i troslojna stakla na stolariji. Na mjestima gdje je recimo velika buka i gdje je jači promet, troslojno staklo je puno bolje rješenje zbog ne samo uštede topline, nego i zbog zvučnog zaštite od zvuka, a razlika u cijeni je gotovo minimalna. Na neke stvari treba paziti još kod projektiranja zgrade. Tako se u slučaju ove kuće još za vrijeme projektiranja mislilo na podnožak kuće, odnosno sokl. Tako će kuća imati kontinuiranu liniju koja će i vizualno biti ljepša. Na ovoj kući sam razmišljao dosta o tome kako spojiti pergolu ispred južnog prozora koja će preko ljeta na južnoj toj fasadi davati sjenu, a opet će biti prozračna tako da sa drukčijim kutom preko zime sunce će obasjavati taj prozor. I onda sam u principu napravio ovaj istak na katu koji će pokriti tu nacršnicu, u stvari, pergolu, koja je i neće izbjegnut će se svi oni problemi oko opširnog lima i svi neki stvari koje jednostavno kod izvođenja moraju doći. U svakom slučaju, detalji su nešto na što se treba obratiti pozornost jer puno sitnica se može izbjeći i tako pojeftiniti kasniji radovi. Ipak, važno je napomenuti da se danas u kuću ne može ugraditi loš materijal, jer sve što se nalazi na tržištu mora biti atestirano i licencirano. Ipak, na toplinskoj izolaciji nikako nemojte štedjeti, jer štednju pri gradnji kuće plaćat ćete kasnije skupljim životom u kući.